Njihov posao nije nimalo jednostavan. Svakodnevno su na terenu. U pripravnosti su 24 sata dnevno u službi države i građana. Obim posla znatno je veći u jeku pandemije. Trenutna situacija zahtjeva dodatni angažman. Njihov posao nosi veliki rizik. Svakodnevno se susrećemo sa nekim novim stvarima, manje opasnim, opasnim, zavisno konkretno od dana do dana. Mislim da posao policijskog službenika jeste opasan, tu rad sa raznim ljudima, devijantnog ponašanja, znači koji su, da tako kažem, s one strane zakona, tako da definitivno jeste opasan. Posao policijskog djelatnika je veoma složen, kompleksan i zahtjevan i naravno da mora da bude psihofizički veoma sposoban i zdrav. Primjenjuje policijske ovlasti između ostalog i smrtonosnu silu. I logično bi bilo da se s vremena na vrijeme kontrolira zdravstvena radna sposobnost policijskog djelatnika. Kao i prometna policija, pune ruke posla imaju i djelatnici Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine. Svakodnevno su prisutni u pratnji i osiguranju visokih domaćih dužnosnika, kao i stranih izaslanstava. Do danas jedinica za osiguranje VIP izaslanstava izvršila je osiguranje i pratnju za više od 1300 izaslanstava. U prilog uspješne zaštite i osiguranja VIP osoba govori činjenica da je direkcija dobila i veliki broj pohvala od strane institucija Bosne i Hercegovine, međunarodnih organizacija i stranih ambasada u Bosni i Hercegovini za uspješno i profesionalno obavljene zadatke. Najbolji primjer organizacije i saradnje direkcije sa ostalim agencijama za provođenje zakona jeste posjeta Pape Franje Bosni i Hercegovini u junu 2015. godine, kao i mnoge druge posjete visokih stranih zvaničnika, delegacija, kao što su državni sekretar SAD-a, bivši predsjednik SAD-a Clinton, članovi kraljevske obitelji, kancelarka Njemačke, predsjednici država i parlamenata i drugi. Iako im je narodski rečeno svaki dan glava u torbi, pripadnici Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Bosne i Hercegovine u slučaju nesreće nemaju životno osiguranje, a svi pregovori s vlastima i obećanja da će ovaj problem biti riješen nisu urodili plodom. Sa istim problemom susrećuju se i granični policajci, kao i djelatnici Državne agencije za istrage i zaštitu SIP-a. Čisto. Ovom prilikom želim reći po stoti put da smo jedini u svijetu kao policijske agencije na nivou Bosne i Hercegovine u kojoj spada granična policija Bosne i Hercegovine, Direkcija za koordinaciju policijskih tijela u Bosni i Hercegovini i Agencija za istrage i zaštitu SIP-a. Jedino te tri agencije nisu osigurane u čitavom svijetu od nesretnog slučaja. U ovome sveme leži glavni krivac je Vijeće ministara koji je tim agencijama i poslodavac. Također, postojećim regulativom nije predviđena mogućnost sklapanja kolektivnog ugovora. Sindikat policije u više navrata se obraćao mjerodavnim tijelima u Bosni i Hercegovini, međutim do dana danas to se nije reguliralo. U narednom periodu moraju se poduzeti mjere i radnje u cilju da se i ova stvar regulira i da policijski djelatnik bude tijekom 0 do 24 sata osiguran bez obzira na vrijeme i mjesto eventualne nesreće. Na kraju bi istakao da je posao policijskog službenika izazovan i da sa sobom nosi veliku odgovornost u svakodnevnom obavljanju zahtjevnih poslova i zadataka. Vrlo često su policijski službenici direkcije suočeni i sa stresnim situacijama. Posebno sada u vremenu novih izazova kao što je pandemija COVID-19 koja svakako utiče na psihofizičko stanje građana, a samim tim i policijskih službenika.